imali ovaj dugogodišnju saradnju sa birokratom, ali eto zbog ovaj situacije sa koronom, to smo ovaj saradnje sa našom prekinula. Drago nam je da ovaj ponovo smo uspostavili saradnju i da smo neki obnovili kontakte, što je jako dobro i zbog nas kao ovaj prosvjeti, odnosno nastavnika, a također i zbog djece, da mi možemo pokazati što to naše djeca uči ovaj, u sklopu naše škole da proizvodi, a i da oni mogu negdje da ovaj, vidi, odnosno da proširi svoje neke, ajde kažemo, znanje, da vidimo šta druge ovaj, škole, odnosno šta drugi učenici mogu nama ponuditi u radu svojih iskustava. Mi inače smo prepoznatljivi isto također po ovaj, stilu sunce prijedra, odnosno negdje tim ovaj, nekakvim proizvodima i ovaj, našim sokovima i ovaj finim asortimanom prehrambenih odnosno ovaj pekarskih proizvoda što imamo što naši negdje zanimanje pekar radi na svojoj praktičnoj nastavi, tako da ovaj, onda djeca negdje razmjenjuju ta iskustva u obukćivanju, ajde kažemo, ovaj, pekarskih proizvoda i tih vještina. Pekarstvo je danas ovaj, negdje, kažemo, zanimanje sa bogatim vještinama gdje treba da se ovaj, pokaže i ovaj, zna svoje iskustvo. Mislim da će naša djeca ovaj, podnijeti dosta dobru godavlju. Prvenstveno negdje će, ovaj, da kažemo, stvoriti nova nazva, nova prijateljstva, a onda ćemo ovaj, imati nečim da se ovaj, da dogradimo naša stanja, naša stanja.